Evo, htio bih se osvrnuti na našeg ministra financija i gospodina Andreja Plenkovića. Vidjeli smo utorak kad smo imali zakon o proračunu Republike Hrvatske za 2024. i projekciju za 2025. i 2026. Ministar nam je najveći završio na utakmici, nije mu baš bio zanimljiv zakon o kojem smo pričali, ali ja njima postavljam jedno pitanje svog mjesta, to jest i cijeli domovinski pokret. Za koga ministar financija i Andrej Plenković rade? A zašto vam to govorim? Proračun ste svi mogli vidjeti da je napravljen, da je friziran, da je napravljen baš za izbore koji dolaze. I mogli ste čuti od većine saborskih zastupnika HDZ-a kako skreću s toga temu i govore cijelo vrijeme da su ljudi, to jest građani Republike Hrvatske, dobili priliku da dobro ulože svoj novac kroz trezorske zapise i državne obveznice. Pa da vam ja dam jedan podatak ovako. Znate koliko je građana Republike Hrvatske kupilo trezorske zapise? Oko 37.000. Znate koliko je građana Republike Hrvatske kupilo državnu obveznicu? Oko 40.000. To vam govori da u Hrvatskoj imate između 40 i 50 tisuća ljudi koji imaju novac da to kupe. A za ostalih 3 miliona punoljetnih građana Republike Hrvatske, o njima ne priča niko. Znači, ovih 50 tisuća vode brigu ministar i Andrej Plenković, a ovim ostalima ne priča niko. Znači, znate šta su dobili ovih 3 miliona građana ostalih? Dobili su to da plaćaju kredite i kamate za koji će se zadužiti zbog ovog proračuna ministar financija Andrej Plenković. To su dobili oni, a ovih 50 tisuća povlaštenih je dobilo da zarađuju novac. Ali izgledajte, nikad nećemo saznati te ljude, znate zašto? Zbog GDPR-a. Njih štiti GDPR, a sirotinju koja je blokirana, ovršena i opljačkana, njih GDPR ne štiti. Njihovi podaci cure na sve strane od agencija koji su pokupovali njihove dugove. To je ono što hrvatski narod treba znati. To je jako bitno da hrvatski narod zna. Znači, pustite te priče kao mi smo omogućili građanima. Kojim građanima? Kad jedni te isti, njih 50 tisuća, imaju povlastice da to kupuju. I bilo bi zanimljivo vidjeti koji su saborski zastupnici isto mogli kupiti državnu obveznicu ili trezorske zapise. To bi isto jako bilo zanimljivo da hrvatski narod zna koji su.